Može li sukob SDP-a i Možemo dovesti do pada vlasti u Zagrebu pa i novih izbora? Pitali se zagrebački SDP na sutrašnju sjednicu stižu kao oporba, što nikako ne odgovara vodstvu stranke, pa su novi sukobi u inako oslabljenoj oporbenoj stranci sve izvjesniji. Petra Mlačić. Ništa se neće promijeniti ako se ne promijeni SDP. Zato moje pitanje glasi, kako ćemo se mijenjati? Iako nema on toliku snagu pozadinu istomišljenike, svejedno je teško ne povući paralelu ove Gotovčeve kritike s onom poznatom Plenkovićevom, onomad upućenom Karamarku. Stranka ne može biti talac političke sudbine bilo kojeg svog člana. Skriva li taj neposluh prema vodstvu stranke zapravo nešto više od samog razilaženja s gradskim Možemo? Pokušaj puća, ali za one sa skromnim ulaznicama, za one, reklo bi se, siromašne. U trenucima kada SDP ima konvenciju, kada bi trebao slati strateške poruke prema razočaranim biračima, mobilizirati neke nove generacije, oni se po tisućiti put bave sami sobom i to na potpuno pogrešan način. Politički analitičar tvrdi SDP i Možemo jedno bez drugoga ne mogu. Rejting SDP-a nije dobar, a Možemo izvan Zagreba nema dovoljno infrastrukture. Nijednima ni drugima ovo sad nije trebalo, zato će vrh SDP-a sankcionirati i Gotovca i njegovog istomišljenika Renata Peteka. Pozvani su utorak na predsjedništvo stranke. On bi trebao izbaciti Gotovca iz stranke, to je jasno kao dan. Pazite, stranka nije dječji vrtić, stranka je hijerarhijska organizacija koja ima svoje ciljeve, koja kada ide u bitku zna se točno subordinacija. Ipak, kako doznajemo, prijeti im tek suspenzija, ali i ona će Grbinu dozvoliti da na čelo gradske organizacije postavi nekog poslušnijeg. Isto je njemu radio Bernardić. U međuvremenu zagrebački SDP donio je radikalne odluke. Predsjednik gradske organizacije Viktor Gotovac zatražio je od gradskih zastupnica i zastupnika da podnesu ostavke na funkcije. Što znači da time gube mjesto predsjednika Zagrebačke skupštine. Desnica je više puta pokazala kako međusobno raslojavanje i raskol na vlast dovode suprotno kandidata. Pa je bio red da barem ljevica nauči. Tomislav Tomašević cijelog vikenda izbjegava medije, no Petri Mlačić otkrio je ipak koji su mu idući potezi. Žestoko je prozvao koalicijske partnere. Raspadali se koalicija sa SDP-om? Pa za početak ono što hoću reći je da mi u Možemo nismo imali nikakvu informaciju da će se održati sjednica gradskog odbora SDP-a koja se održa u petak na večer, niti da je tema dnevnog reda raskid sporazuma sa nama. I ono što isto tako mogu reći da smo svemu saznali iz medija i tek dva dana nakon toga nas je kontaktiralo vodstvo gradskog SDP-a da bi nas uopće obavijestilo o tome da su raskinuli s nama sporazum. Smatram da je to izrazito nekorektno i da to nije partnerski. S druge strane, ono što isto tako želim napomenuti da smo mi javno i gradskom SDP-u više puta naznačavali da smo spremni razgovarati o reviziji sporazuma o suradnji, međutim do toga nije došlo ne našom krivicom, nego zato što gradski SDP to nije inicirao. I s treće strane, ovo što se sad plasira i teze po medijima da se gradski SDP nije dovoljno informiralo. Samo su znali za ovaj kredit koji su. Samo ću napomenuti da smo mi prije ove sjednice tražili sastanak sa gradskim SDP-om više navrata kako bi prošli kroz sve točke na sjednici skupštine i gradski SDP je odbio izričito uopće održati sastanak sa nama.